4. svibnja je u gradskoj vijećnici grada Svete Nedelje gradonačelnik Drago Prahin svečano primio svetonedeljske vatrogasce povodom dana Svetog Florijana, Međunarodnog dana vatrogasaca. Uz gradonačelnika Dragu Prahina vatrogasce su primili i Damir Halužan i Ivica Pavlić, zamjenici, te pročelnica Jedinstvenog upravnog odjela grada Svete Nedelje, Biserka Delać. Ispred vatrogasne zajednice grada Svete Nedelje prisutni su bili predsjednik Mario Švigir, kao i zapovjednik Nevenko Čižmešija. Također je bilo prisutno i po nekoliko članova ispred svakog dobrovoljnog vatrogasnog društva iz našeg grada. Gradonačelnik Svete Nedelje Drago Prahin rekao nam je što to grad radi kako bi opstala vatrogasna društva. Delamo za to da postanu čak i profesionalci. Jedan dio je zaposlen, opremamo sa novim vozilima, opremamo sa novom opremom i praktički su stalno u trendu. A ako su u trendu, onda mogu raditi i na preventivi, a samim tim onda mogu i kontrolirati sve ono kaj trebaju kontrolirati. Međutim, sve je više tehničkih intervencija koje nisu vezane direktno sa požarima, nego su vezane na saobraćajne nesreće i takve stvari koje ipak rijetki ljudi mogu raditi. Na svečanom prijemu u gradskoj vijećnici uručeno je i priznanje za vatrogasca godine. Dobio ga je Pavao Lacković, koji je svojom požrtvovnošću spasio druge vatrogasce koji su nastradali prilikom prevrtanja vatrogasne ljestve. Što se sve dogodilo toga dana kada je drugim vatrogascima spasio život, objasnio nam je i sam Pavao Lacković. Putovao sam kamionom prema Trogiru i naišao sam na prometnu nesreću gdje su stradali vatrogasci DVD-a Hvar. Prevrnuli su se s kamionom i bilo dosta to ružno za vidjeti, tako i stao sam prvi, čini mi se, među svima, ne, još i kasnije ljudi stalo uglavnom. Nazvao 112, opisao šta se dogodilo i pomogao u tom trenutku koliko sam najviše ja u tom trenutku mogao, jer je jedan vatrogasac isletio iz kamiona i ljestva se otkinula, znači velika ljestva koja ima cirka 2 tone i priklještila ga. I ovoga, stala su, mislim da 2 kamiona, još jedan auto onom, tom cijelom, cijeloj situaciji ne mrete ni vidjeti koliko. Uglavnom, nas četvorica smo uspjeli tu ljestvu prevrnuti jedanput da ga izvučemo van, jer mu je priklještilo noge. I onda, dok nije služba došla, znači dok nisu došli hitna i vatrogasci, i tu smo ga stavili na bok, pomoć pružili koliko smo mogli. Ne. A ovaj drugi vatrogasac je bio u kamionu priklješten, kabina je bila tako ovoga, priklještena, ali sva sreća njemu nije bilo ništa, on je bio samo unutra priklješten, nije mogao van. Na vrlo emotivan način Lacković nam je rekao i što mu znači ovo priznanje. Ne mogu vam to opisati koji je to osjećaj kad nekom pomognete. To je velika stvar, a ne mogu vam ni opisati koliko je loš osjećaj kad nekome ne možete ili ne stignete pomoći. To je još gori osjećaj. A ovaj lijepi osjećaj kad ste nekome pomogli, kad ste nekome, eto, u tom trenutku u toj teškoj situaciji pomogli. Eto, to mi je, plaketa ima i nema, to nije bitno u životu, a ovo je jako bitno. Ako mogu samo, evo ja bih pozdravio svog sina Viktora koji se uvijek boji kad ja idem na intervenciju ili na dislokaciju nekuda, pa onda eto ovim putem ga pozdravljam i sine bok. Gradonačelnik Svete Nedelje na ovom je prijemu čestitao blagdan Svetog Florijana, zaštitnika vatrogasaca, istaknuvši kako smatra da vatrogasci obavljaju odličan posao uz veliku hrabrost i predanost, te dodao kako je zadatak gradske uprave omogućiti vatrogascima što lakši i jednostavniji posao, dok se od njih očekuje da uvijek budu spremni. Poželio im je i što manje intervencije u budućem razdoblju, jer to bi bio veliki znak uloženog truda u prevenciju. Drago Prahin je ovom prilikom najavio i rekonstrukcije vatrogasnih domova, kao i nabavku novih vozila. 3 vozila, u ovoj godini nadam se da će biti sve u ovoj godini kupljena, u principu naručena su 3 vozila i negdje oko 5,5 milijuna kuna, mislim da to nije mala svota, u prošloj godini smo platili 1,2 milijuna i 300 tisuća kuna, a sad je ostalo još 2 milijuna, 3 milijuna i 200 još doplatiti da bi se ti auti kupili i oni bi trebali biti isporučeni do kraja ove godine. Broj 26!